Na nastanak određene bolesti može utjecati genetika, fizički faktori, stil života i neki faktori iz životne sredine, ali često značajnu ulogu imaju i psihički činioci. Prema međunarodnoj klasifikaciji bolesti, ovakva oboljenja nazivaju se somatskim oboljenjima sa udjelom psihičkih faktora, a češći izraz je psihosomatske bolesti. U suštini, u pitanju su fizičke tegobe u čijem nastanku su značajnu ulogu imali stres ili određene emocije. Sve jedno osjećanje u nama, u našem tijelu, budi određene reakcije. Kad imamo tremu, neko možda jače srce lupa, neko se više znoji ili glas. Tog glasa se, na primjer, mijenja, a samim time i sve druge nekakve emocije u nama bude određene tjelesne promjene. Ja ne mogu dovoljno nekako da naglasim koliko su bitne emocije, jer su one naš kompas u svakodnevnom životu. One nam govore je li se nešto dešava u okolini i ako se dešava, da li to nama prija ili ne prija. I one nam zapravo šalju signale da li nešto trebamo da promijenimo ili ne trebamo. I ono što često zanemarujemo u tome jeste tijelo, koje može prije nego što budemo svjesni određene emocije, može da nam kaže kako se osjećamo i šta su naše potrebe u tom trenutku. Naprimjer, u svakodnevnim interakcijama često ćemo čuti kad neko kaže da je imao neki projekat, mnogo nekih određenih zadataka i taman kad je to sve završio, kad je to vrijeme prošlo, kad je on došao na trenutak da može da odmori, razbolio se, prehladio se. Mi ako ne kažemo ne, naše tijelo to kaže. Stres sam po sebi neće izazvati bolest, ali način na koji se pojedinac nosi sa stresom može da pravi problem. Tačnije, ako osoba tokom dužeg vremena proživljava različite stresne situacije i emocije sa kojima ne može i ne zna da se izbori, to nekada može da ostavi posljedice. Među najčešćim psihosomatskim oboljenjima najčešće nađemo recimo astmu, čir, probleme sa štitnom žlijezdom. Međutim, tu su i mnoge druge bolesti. Kad sam gledala, na primjer, sada onaj spisak kako se one dijele, uglavnom se dijele po određenim organima ili grupama organa. I ono bi nekako bilo zanimljivo kako imamo potrebu organe da odvojimo od cjelokupnog čovjekovog tijela. A samim tim imamo onda potrebu da čovjeka kao takvog odvojimo nekako iz sredine. Jer u suštini baš kad pričamo o ovoj bolesti, moramo da o ovim vrstama bolesti, da pričamo o čovjeku u sredini u kakvoj živi i način na koji on reaguje. Jer i mnoga druga oboljenja zapravo nastanu time što neadekvatno prepoznajemo svoja osjećanja, možda ih nakupljamo, neadekvatno ih iskazujemo, pa samim time može da dođe i do ozbiljnijih oboljenja kao što su, na primjer, tumor. I to su, istraživanja koja očigledno govore tome u prilog. Pojedinac će u većini slučajeva potražiti pomoć onda kada se jave simptomi bolesti, a ljekar u dijagnozi može da prepozna udio psihičkih faktora. Tako se u liječenju koriste dva načina, kako im i samo ime kaže. Važno je da na tjelesni nivo odgovorimo, odnosno da ljudi dobiju adekvatnu pomoć za koju poprilično i prvo posegnu. Obično odu kod ljekara i traže određene terapije koje su neophodne da se fizički izliječe. Međutim, važno je i drugi dio, psihički, odnosno da vidimo kako je do toga došlo i kako da nastavimo sa tim, odnosno što možemo da unaprijedimo u svom životu, da nekako ne ostanemo samo na tom fizičkom zalečenju rane. Psihoterapija može imati važnu ulogu i u prevenciji razvoja određenih oboljenja ako osoba na vrijeme prepozna da se loše nosi sa stresom i da to uzrokuje određene tjelesne tegobe. Briga o mentalnom zdravlju svakom čovjeku bi trebalo da bude jedan od prioriteta. Stručnjaci poručuju da su prepoznavanje emocija, njihovo pravilno kanalisanje, dovoljno odmora, bavljenje sobom i stvarima koje nas ispunjavaju smjernice za dobru svakodnevnu mentalnu higijenu koja je osnova za dobro mentalno zdravlje.